Jeste li se ikada osjećali kao da vam se cijeli svijet srušio u jednom trenutku? Danas ću vam ispričati priču o Mariji, ženi koja je na najvažniji dan u godini, rođendan svog oca, doživjela najgoru izdaju u svom životu. Njezin suprug ju je izbacio iz kuće pred cijelom obitelji, optužujući je za nešto što nije učinila. Ali ono što nitko nije znao je da će nekoliko sati kasnije primiti video koji će promijeniti sve zauvijek i pokazati tko je stvarno kriv. Ova priča će vas natjerati da razmislite o povjerenju, odanosti i o tome kako ponekad ljudi kojima najviše vjerujemo mogu biti oni koji nas najgore povrijede. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal i ostaviti komentar o tome što mislite o ovoj situaciji. Vjerujete li da je Marija trebala ostati ili otići? Počinjemo. Zovem se Marija Novak i do prije 3 mjeseca mislila sam da znam što znači biti sretno udana. Sve je počelo na najvažniji dan u godini za moju obitelj, 70. rođendan mog oca Franje. Već tjednima sam planirala savršenu proslavu u našoj kući u Zagrebu. Moj otac je veteran iz Domovinskog rata, poštovan čovjek koji je svoj život posvetio obitelji i domovini i zaslužio je najbolju moguću proslavu. Marija, molim te, nije potrebno toliko truda, govorio mi je tata kad sam mu objasnila planove. Dovoljno mi je da budem okružen obitelji. Tata, imaš 70 godina samo jednom, odgovorila sam mu, grleći ga čvrsto. Želim da ovaj dan bude nezaboravan. I stvarno sam htjela da bude nezaboravan. Pozvala sam sve rodbine i prijatelje, naručila je najbolju hranu iz njegove omiljene konobe, ukrala kuću hrvatskim zastavama i fotografijama iz njegove vojne službe. Moja mama Katarina mi je pomagala s kuhanjem njegovih omiljenih jela, sarma, kulen, strukli i ta famozna torta od oraha koju je uvijek volio. Moj suprug Petar je na početku izgledao podržavajuće. Budi sigurna da će se tvoj otac osjećati kao kralj, rekao mi je tjedan prije proslave ljubeći me u čelo. Ti si najbolja kići na svijetu. Petar i ja smo bili u braku 8 godina. Upoznali smo se na fakultetu u Zagrebu gdje je on studirao ekonomiju, a ja pedagogiju. Bio je šarmantan, pametan i ambiciozan i kada mi je zaprosio prije 9 godina, mislila sam da sam najsretnija žena na svijetu. Prvih nekoliko godina braka bilo je stvarno bajkovito. Petar je radio u banci, ja sam radila kao učiteljica u osnovnoj školi i živjeli smo u lijepom stanu koji smo kupili zajedno. Planirali smo djecu, putovanja, budućnost punu ljubavi i smijeha. Ali negdje u 5. godini braka stvari su se počele mijenjati. Petar je dobio promociju u banci i počeo je raditi duže sate. Više nije dolazio kući na ručak, više nije planirao romantične večeri, više se nije smijao mojim šalama kao prije. Kad sam ga pitala što se događa, uvijek je imao istu repliku. Samo sam umoran od posla, Marija. Ništa osobno. Stvari su se dodatno pogoršale kada je njegova majka Dragica počela češće dolaziti u naš dom. Dragica Novak je bila žena koja je uvijek imala mišljenje o svemu, posebno o tome kako ja vodim domaćinstvo, kako se oblačim, kako razgovaram s Petrom i kako ne ispunjavam svoje dužnosti kao supruga. A Petar izgleda umorno, govorila bi mi dok je sjedila u našoj kuhinji ispijajući kavu i kritički me promatrajući. Možda trebaš bolje brinuti o svom suprugu. Dragica, Petar je umoran od posla, objašnjavala sam joj. Radim puno radno vrijeme, kuhaju, čistim, perem. Možda je to problem, prekidala me je. Možda se previše fokusiraš na svoj posao, a ne dovoljno na svoj brak. Ove razgovore je Petar uvijek slušao u tišini, nikad me nije branio, nikad nije stao na moju stranu. Počela sam se osjećati kao da živim s 2 suca umjesto s mužem i svekrvom. Stvari su došle do vrhunca mjesec dana prije tatina rođendana. Petar je došao kući s posla kasno, kao uvijek, i zatekao me kako pripravljam planove za proslavu. Što radiš? Pitao je, gledajući papire rasprostranjene po stolu. Planiram tatino slavlje, rekla sam ti prošlog tjedna.
Marija, ne mislim da je to dobra ideja. Stala sam s pisanjem i pogledala ga. Što? Možda je bolje da se proslava održi kod tvojih roditelja, a ne ovdje. Petar, o čemu govoriš? Naša kuća je veća, ima veći vrt i ja već sve planiram tjednima. Da, ali... Zastao je, izbjegavajući moj pogled. Mama misli da je to previše stresa za tebe i ja se slažem. Tvoja mama misli. Petar, to je moj otac. To je najvažniji rođendan u njegovom životu. Znam, ali možda trebamo biti realniji o tome što možemo, a što ne možemo organizirati. Ne mogu vjerovati da ovo govorim, rekla sam ustajući od stola. Ovo je moja obitelj, moja kuća i moje pravo da organiziram proslavu za svog oca. Marija, ne budi drana, samo pokušavam biti razuman. Razuman bi bilo da podržiš svoju ženu umjesto da slušaš svoju majku o svemu. Te noći smo spavali odvojeno po prvi put u našem braku i svaku noć nakon toga sve do tatina rođendana. Unatoč Petrovom protivljenju nastavila sam planirati proslavu. Mama me je podržavala, tata se radovao i ja sam bila odlučna da ću napraviti ovaj dan posebnim bez obzira na to što moj suprug misli. Dan prije proslave Dragica je došla u našu kuću sa svojom kćerju Tenom, Petrovom sestrom. Bile su očito tu da pomognu, ali njihova vrsta pomoći izgledala je više kao inspekcija. Marija, jesi li sigurna da možeš sama to sve organizirati? Pitala je Tena dok je kritički promatrala ukrašavanja koje sam stavila. Izgleda prilično ambiciozno. Hvala na brizi, ali sve je pod kontrolom, odgovorila sam, pokušavajući zadržati ljubazan ton. Možda bi bilo bolje da je pozivamo samo bližu obitelj, predložila je Dragica. Ovih 50 ljudi koje si pozvala je možda previše. Tata ima puno prijatelja i rođaka. Oni svi žele proslaviti s njim. Ali tko će sve to platiti, pitala je Tena. Petar radi naporno za svoje novce. Ja također radim, rekla sam čvrsto. Ja doprinosim financijski ovom domaćinstvu. Da, ali je li to dovoljno? Dragica je pogledala oko kuće kao da traži nedostatke. Možda trebate biti štedljiviji. Te večeri, kad je Petar došao kući, njegove majka i sestra su mu se požalile na moj nerazuman pristup organizaciji proslave. Našla sam ih u kuhinji kako šapću, a kad sam ušla, odjednom su zašutjeli. Što se događa, pitala sam. Marija, trebamo razgovarati, rekao je Petar, njegov ton hladan i formalan. O čemu? O tome da možda trebamo otkazati sutrašnju proslavu. I osjetila sam da mi se svijet ruši. Petar, molim te, reci mi da se šališ. Ne šalim se. Mama i Tena misle da smo se previše zaletjeli, da to nije financijski pametno i da će biti previše stresa za sve nas. Tvoja mama i sestra. A što ti misliš? Mislim da trebamo slušati razumne savjete. Razumne savjete? Petar, pozive sam poslala, hranu sam naručila, ljudi dolaze sutra da proslave mog oca. Možemo ih nazvati i objasniti da se planovi promijenili. Ne, vikla sam po prvi put podižući glas na njega pred njegovom obitelji. Neću poniziti svog oca otkazivanjem njegove proslave, jer tvoja majka misli da je to previše. Marija, smiri se, rekla je Dragica, s tim lažno zabrinutim tonom koji je uvijek koristila kad je htjela zvučati razumno. Samo pokušavamo pomoći. Ne želim vašu pomoć, želim da podržite ono što već planiram. Možda je problem što nikad ne prihvaćaš pomoć, rekla je Tena. Uvijek se praviš kao da sve znaš najbolje. Možda je problem što se miješate u stvari koje vas se ne tiču. Petar me je pogledao s neodobravanjem koje nisam vidjela na njegovom licu. Marija, to je moja obitelj. Oni se samo brinu. A ja nisam tvoja obitelj? Jesi, ali... Nema ali. Ili sam tvoja obitelj i podržavaš me, ili nisam. Te noći Petar je spavao u gostinskoj sobi. Ja sam plakala do zore, nerazumijevajući kako je dočekalo tome da se moj brak toliko pogoršao da moj muž više ne može stati na moju stranu ni u najjednostavnijim stvarima. Ujutro, na tatinon rođendan, ustala sam rano i počela pripravljati sve za proslavu.
Bez obzira na sve što se dogodilo prethodne večeri, bila sam odlučna da ovaj dan bude poseban za mog oca. Kuhala sam, ukrašavala, postavljala stolove u vrtu, provala da sve bude savršeno. Mama je došla rano da pomogne i vidjela sam da je zabrinuta zbog moje crvene oči i umornog izgleda. Marija, draga, jesi li dobro? Pitala me je dok smo stavljali bijele stolnjake na stolove. Samo sam umorna, mama. Sve je u redu. Gdje je Petar? Zašto ne pomaže? Još spava, slagala sam. Ne želeći objasniti sve što se dogodilo, oko 11 sati prvi gosti su počeli dolaziti. Tata je izgledao fantastično u svojoj najboljoj košulji i kad je vidio sve što sam pripremila, zagrlio me je tako čvrsto da sam skoro počela plakati. Marija, ovo je najljepše što sam vidio, rekao je gledajući ukršene vrt i postavljene stolove. Osjećam se kao da sam ponovo mlad. Sretan rođendan, tata, šapnula sam mu u uho, volim te. Petar se pojavio tek kad su gosti već počeli dolaziti. Odjeven je bio lijepo, ali njegov stav je bio hladan i distanciran. Pozdravljao je moje rođake iz dužnosti, ne iz ljubaznosti. Prva sat vremena proslave prošlo je prilično dobro. Gosti su hvalili hranu, tata je pričao priče iz rata i mladosti, svi su se smijali i uživali. Počela sam se opuštati, mislila sam da se možda sve neće razvaliti kako sam se bojala. Onda je stigla Dragica s Ivom, Petrovim ocem. Ivo je bio miran čovjek koji je uvijek slušao svoju ženu, ali Dragica je odmah počela stvarati napetost. Marija, vidi se da si se potrudila, rekla je, ali ton joj je bio takav da se činilo kao kritika, ne kompliment. Možda malo previše, ali vidim da ti je stalo. Hvala, odgovorila sam kratko, ne želeći započinjati raspravu pred gostima. Ali Dragica nije namjeravala stati. Tijekom ručka počela je davati komentare na sve, od izbora hrane do načina na koji sam poredila stolove. Možda bi bilo bolje da je rožnjić bio manje začinjen, govorila je dovoljno glasno da je drugi čuju. Ne svi može podnijeti toliko paprike. Možda su ove stolnjaci malo previše svečani za rođendan, dodala je. Izgledaju kao da ih koristiš za vjenčanje. Vidjela sam kako se tata počinje osjećati neugodno zbog njenih komentara. Počeo je tiho jesti i prestao se smijati s drugim gostima. Kad sam došla do Petara da ga pitam da li može reći svojoj majci da prestane, on me je samo pogledom odbacio. Mama samo pokušava biti korisna, rekao je. Ne trebaš se uzrujati. Ne uzrujavam se. Tražim te da zaštiti atmosferu na rođendanu mog oca. Marija, ne pravi scenu, ali scena se već stvarala. Dragica je počela kritizirati i tortu, govoreći da je malo preslatka i da možda nisu trebali toliko ornake na vrhu. Moja mama Katarina nije mogla više izdržati. Dragica, možete li molim vas prestati s negativnim komentarima? Ovo je rođendan mog supruga. No, ja samo dajem konstruktivne komentare, odgovorila je Dragica s tim nedužnim izrazom lica koji je uvijek koristila kad je htjela privesti da nije ništa napravila. Vaši komentari nisu konstruktivni, oni su uvredljivi, rekla je mama, i tu je krenulo sve nizbrdo. Možda je problem što neke obitelji ne mogu podnijeti konstruktivnu kritiku, rekla je Dragica gledajući direktno u mamu. Možda je problem što neke obitelji ne znaju kada su nepoželjne, odgovorila je mama. Mama, molim te, rekla sam, pokušavajući smiriti situaciju, ali bilo je prekasno. Petar se podigao od stola s ljutim izrazom lica. Marija, nije prihvatljivo da tvoja majka govori takve stvari mojoj majci. Petar, tvoja majka je počela s kritikama. Moja majka pokušava biti korisna, a vaša obitelj ju je napala. Napala? Mama se samo branila? Ne, Marija, dosta je. Vidim da ovdje nije dobrodošla moja obitelj. Gosti su počeli šutjeti i gledati nas. Vidjela sam kako tata izgleda kao da će početi plakati od sramote što se njegov rođendan pretvorio u obiteljski svađa. Petar, molim te, sjedimo i riješimo ovo kasnije, rekla sam tiho, pokušavajući sačuvati ono što je ostalo od tatina dana. Ne,
Ako moja obitelj nije dobrodošla u ovom domu, onda ni ja nisam. Što znači? Znači da pakiraš svoje stvari i ideš s objom obitelji. Ovaj brak je gotov. Šok koji sam osjetila bio je toliko snažan da sam se zgrabila za stolicu da ne padnem. Pred cijelom mojom obitelji, pred svim tatinim prijateljima, moj suprug me je ostavio na najvažniji dan u životu mog oca. Petar, počela sam, ali on je već hodao prema kući. Pakuj se i idi, Marija. Ne želim te više vidjeti. I otišao je u kuću, ostavljajući me da stojim pred 50 ljudi koji su gledali kako mi se život raspada. Mama me je zagrlila dok sam počela plakati. Tata je izgledao shrvano, a gosti su nezgodno šutjeli, ne znajući što reći ili napraviti. Dragica i Ivo su otišli bez riječi, prateći Petraru kuću. Ostala sam tamo, u svom vrtu, s tortom od oraha i zastavama, osjećajući se kao da mi se srce trgalo u komade. Ali to je bila tek početak najgoreg dana u mom životu. Sljedećih sat vremena prošlo je kao u magli. Neki gosti su tiho otišli, ne znajući što reći ili napraviti. Drugi su pokušali nastaviti s proslavom, ali atmosfera je bila potpuno uništena. Moj jadni otac je sjedao na svojoj stolici gledajući u tišinu, njegova najljepši rođendan pretvoren u noćnu moru. Marija, draga, možda je bolje da gosti idu kući, rekla mi je mama tiho, rukom me nježno držeći po ramenu. Vidim da si shrvana. Ne, rekla sam kroz suze. Ne mogu tako završiti tatino slavlje. Ne mogu dopustiti da Petar uništi i ovo. Ali bilo je prekasno. Čak i oni koji su ostali razgovarali su šapatom, svi su se osjećali neugodno. Umjesto smijeha i priča, bilo je samo trapno šutjelo i pogledi puni sućuti. Oko 5 sati posljednji gosti su otišli. Ostali smo samo mama, tata, moja najbolja prijateljica Vedrana koja je došla rano da pomaže, i ja. Vrt je bio pun ostataka proslave. Prljave tanjure, napola pojedena hrana, ukrasne zastavice koje su se činile ismejavajuće u predvečernji svjetlosti. Marija, što se događa s tobom i Petrom? Pitao me je tata kad smo sjedili u vrtu nakon što su svi otišli. Izgledao je toliko umorno i staro i krivila sam sebe što je njegov rođendan završio ovako. Ne znam, tata. Mislila sam da prolazimo kroz težak period, ali nisam očekivala ovo. Možda je bio nervozan zbog sve prisutnih ljudi. Pokušavala je mama biti optimistična. Možda će se smiriti kad prođe tid i možete razgovarati na samo. Mama, on me je izbacio iz kuće pred cijelom obitelji. To nije nešto što radiš kad si samo nervozan. Vedrana, koja je do tada šutjela, konačno je progovorila. Marija, ja sam primijetila neke stvari danas. Način na koji te je Petar gledao, način na koji je reagirao na svoje majke komentare, ovo nije počelo danas. Što misliš? Mislim da je ovo bilo planirano. Njegova majka je danas bila previše sigurna u sebe, previše pripremljena za konflikt, a Petar je čekao razlog da reagira. Nisam htjela vjerovati tome što je Vedrana govorila, ali duboko u sebi znala sam da je možda u pravu. Način na koji je Dragica kritizirala sve, način na koji je Petar odmah stao na njenu stranu, način na koji je tako brzo donio odluku o završetku našeg braka, sve je to izgledalo kao da je bilo planmano. Što ću sada? Pitala sam, osjećajući se izgubljeno. Gdje ću ići? Ovo je moj dom 8 godina. Ideš s nama, rekao je tata čvrsto. Naša kuća je uvijek tvoja kuća, bez obzira na to što se dogodi. Ali tata, vi imate mali stan, nema mjesta. Marija, ti si moja kači. Uvijek ću pronaći mjesta za tebe. Vedrana je također ponudila da mogu ostati kod nje, ali odlučila sam ići kod roditelja. Trebala sam biti blizu obitelji, trebala sam osjećaj sigurnosti koji samo roditelji mogu pružiti. Oko 6 navečer pokucala sam na vrata svoje kuće. Moje kuće, kuće koju sam uređivala, čistila i u kojoj sam mislila da ću provesti ostatak života. Petar je otvorio vrata, ali nije me pustio unutra. Što želiš? Pitao je hladno. Petar, trebamo razgovarati. Ovo je suludo. Ne možemo završiti 8 godina braka zbog jedne svađe. Nije to bila jedna svađa, Marija.
To je bio vrhunac mjeseci problema. Kakvi problemi? O čemu govoriš? Govori o tome da se nikad ne možemo složiti o ničemu, o tome da uvijek staviš svoju obitelj ispred mene, o tome da ne uvažavaš moje mišljenje. Petar, pobogu, organizirala sam rođendan za svog oca. Kako je to stavljanje moje obitelji ispred tebe? Jer si znala da se ja i mama ne slažemo s tim, ali si sve jednako napravila. Tako je, napravila sam zato što je bilo ispravno napraviti, jer je moj otac važan, jer zaslužuje da se njegovih 70 godina proslavi kako treba. Vidim da još uvijek ne razumiješ. Ne, Petar, te i ne razumiješ. Brak nije o tome da jedna strana uvijek popušta. Brak je o podršci, razumijevanju, kompromisu. Možda si u pravu. I možda smo oboje shvatili da se ove vrijednosti ne slažemo. Stajala sam pred njegovim vrata OG naše kuće, osjećajući se kao stranac koji moli da ga puste. Mogu li barem uzeti svoje stvari? Naravno, ali brzo. Ušla sam u kuću koja je mirisala na polidirana drvo i cvijeće koje sam tog jutra postavila po stolovima. Svaka soba ispunjena je spomenima naših 8 godina zajedno, fotografije s našeg vjenčanja, suveniri s naših putovanja, knjige koje smo čitali zajedno. Pakovala sam mehanički, stavljajući osnovne stvari u kofer koji sam koristila za medeni mjesec. Odjeću, osnove kozmetike, nekoliko knjiga, fotografije mojih roditelja. Ostavila sam većinu stvari jer nisam htjela biti tu dugo. Kad sam zaturala kofer i krenula prema vratima, našla sam Petrar u kuhinji sa Dragicom i Ivom. Dragica je izgledala zadovoljno, skoro triumfalno. Marija, rekla je s lažnim tonom zabrinutosti, žao mi je kako se sve završilo. Možda je bolje ovako. Bolje? Bolje za koga? Bolje za Petrar. On zaslužuje ženu koja će ga podržati, koja će uvažiti njegovu obitelj. Ja sam ga podržavala 8 godina. Uvažavala sam njegovu obitelj čak i kad me je kritizirala i omalovažavala. Možda se naše perspektive razlikuju, rekla je Dragica s tom nadmenom osmijeh. Pogledala sam Petrar, čekajući da konačno stane u moju obranu, da konačno kaže svojoj majci da prestane, ali on je samo gledao u pod. Petar, hoćeš li išta reći? Mislim da je sve rečeno, Marija. I u tom trenutku konačno sam razumjela. Nije bilo naglo odluku, nije bio rezultat stresa ili nesporazuma. Petar me je htio ostaviti, a tatinon rođendan mu je bio savršena prilika. Izašla sam iz te kuće s kofereom u ruci i srcem punim ljutnje, bola i neverice. 8 godina braka završeno je u jednom danu pred mojom obitelji na najvažniji dan za mog oca. Kad sam stigla kod roditelja, našla sam tatu kako še još uvijek u svojoj rođendanskoj košulji, gledajući kroz prozor. Tata, oprosti što sam ti uništila rođendan. Okrenuo se i zagrlio me. Marija, draga, ti nisi uništila ništa. Žao mi je što sada prolaziš kroz ovo. Mama je pripremila moju staru sobu, onu u kojoj sam spavala kao tinejdžerica. Sve je bilo isto kao što sam ostavila kad sam se udala. Isti krevet, iste zavjese, iste nagrade iz škole na zidu. Osjećala sam se kao da sam putovala kroz vrijeme, vraćajući se u sigurnost svoje mladosti. Ali sigurnost se čini iluzorna kad imate 30 godina i vaš brak se upravo raspao. Tu noć nije mogla spavat. Ležala sam u svom djevičjem krevetu, gledajući u strop i pokušavajući razumjeti kako je moj život tako brzo prišao iz kontrole. Jučer sam bila udana žena koja planira proslavu. Danas sam rastavljena žena bez doma. Oko ponoći primila sam poruku na telefon. Vedrana. Marija, jesi li dobro? Znam da je glupo pitanje, ali trebam znati da si sigurna. Fizički da, emotionally ne, otpisala sam. Želiš li da dođem k tebi sutra? Možemo razgovarati ili jednostavno sjediti zajedno. Da, molim te, trebam prijatelje sada. Uvijek si me imala. I Marija? Da. Ono što se danas dogodilo, to nije tvoja krivnja. Uopće. Sutradan je bilo subota i Vedrana je došla rano s krompirom i čajem. Sjedile smo u maninoj kuhinji, pokušavajući napraviti smisao od svega što se dogodilo. Marija, moram ti reći nešto,
počela je Vedrana oprezno. Jučer sam razgovarala s nekoliko ljudi koji su bili na proslavi. O čemu? O Dragice ponašanje. Ruža Pavić, tvoja susjeda, rekla je da je primijetila neke stvari. Kakve stvari? Ruža živi preko puta tvoje kuće, znaš. Ona je rekla da je Dragica bila kod tebe svaki dan ovaj tjedan. I da je vidjela kako Dragica i Petar dugo razgovaraju u vrtu večerima. Osjetila sam hladan val u stomaku. Što hoćeš reći? Hoću reći da mislim da je ovo bilo planirano, Marija. Mislim da su Dragica i Petar unaprijed odlučili da će koristiti tatinon rođendan kao izgovor da te izbace. Ali zašto? Zašto bi Petar htio to napraviti? Ne znam. Možda se mijenjao već neko vrijeme. Možda je sua majka utjecala na njega više nego što smo mislili. Ili možda... Možda što? Možda postoji netko drugi. Ta ideja me je pogodila kao šamar. Vedrana, misliš li da... Ne znam sigurno. Ali Marija, način na koji je tako lako napustio 8 godina braka, način na koji se nije ni pokušao boriti za vas, to nije normalno. Ostatak dana provela sam analizirajući posljednja mjeseca svog braka. Kada sam stvarno razmislila o tome, shvatila sam da je Vedrana možda u pravu. Petar je bio distanciran duže nego ti je sam htjela priznati. Više nije dolazio kući na ručak. Više me nije ljubio kad bi otišao na posla ili se vratio. Prestao je planirati zajedničke aktivnosti za vikende. I mobile telefon. Počeo je stavljati lozinku na svoj telefon od prije 3 mjeseca, što nikad prije nije radio. Kad sam ga pitala o tome, rekao je da je to nova politika banke. Ali najveći znak koji sam ignorirala bila je činjenica da više nismo vodili ljubav. Zadnjih 6 tjedana, svaki put kad bih pokušala biti intimna s njim, imao je neki izgovor. Previše umoran, previše anksiozan zbog posla, boli ga glava. Mislim da imaš pravo, rekla sam Vedranijan. Mislim da je ovo planirala duže vrijeme. Što ćeš napraviti? Ne znam. Pravno, kuća je na oba naša imena. Ne može me samo izbaciti, ali emotionally, ako ne me želi, ne mogu se mučiti. Možda trebaš odvjetnika. Možda. Tu večer, dok su roditelji gledali televiziju, izašla sam u mamin vrt i nazvala Petrar. Više ne vrijedijući njega, samo je htjela razumjeti. Petar, samo hoću istinu. Koliko dugo planiraš ovo? Dugo šutjelo na drugoj strani. Onda je uzdahnuo. Marija, naš brak više ne funkcionira. To nije odgovor na moje pitanje. Koliko dugo? Nekoliko mjeseci. I čemu si čekao tatinon rođendan? Nisam čekao. Samo se dogodilo. Bullshit, Petar. Ti i tvoja majka ste provocirali svađu namjerno. Možda smo, ali to ne mijenja činjenicu da imamo probleme. Problemi se rješavaju, Petar. Bračni savjetnici, razgovori, komprizimi. Ne napušta se brak prvi put kad se pokazanu problemi. Možda ti i ja drugačije gledamo na to što znači brak. Očigledno. Marija, žao mi je kako se završilo jučer. Žao mi je što je bilo pred tvojom obitelji. Ako ti je žao, zašto ne pokušamo popraviti ovo? Zašto ne idemo na savjetovanje? Zato što mislim da je prekasno. Ili zato što postoji netko drugi. Ponovno dugo šutjelo. Marija, ima li netko druge, Petar? Samo mi reci istinu. Zaslužim toliko nakon 8 godina. Da, ima. Čak i ako sam to sumnjala, čisti realnost bila je kao udarac u stomah. 8 godina braka, 8 godina ljubavi, povjerenja, zajedničkih snova, sve je to značilo manje od neke nove žene koju je upoznao. Koliko dugo? 3 mjeseca. Tko je? Nije važno. Za mene jeste. Netko iz banke. Marija, ja nikad nisam htio da se dogodi ovako. Kako si htio da se dogodi, Petar? Kako planiraš ostaviti ženu 8 godina? Postupno? Ljubasno? Ne znam, nisam razmišljao. Ne, samo si radio ono što ti je odgovaralo u trenutku. Marija, možda je bolje da prekineći ovaj razgovor. Možda jeste. Možda je bolje da prekinemo sve. Okončala sam poziv i sjela na maminu stoljac u vrtu.
Nebo je bilo puno zvijezda, ista zvijezda pod kojima sam navečer sjedila s Petrom na početku našeg braka, planirajući budućnost koja se više neće dogoditi. Ali umjesto tuge počela sam osjećati nešto drugo. Ljutnju. Čistu, bistu ljutnju na čovjeka koji me je izdao, lagao me mjesecima i onda me ponizio pred mojom obitelji. Tu večer odudjahala sam važnu odluku. Neću dopustiti da Petar Novak uništi ostatak mog života kao što je uništio tatinon rođendan. Zaslužujem objašnjenje, zaslužujem poštivanje i zaslužujem istinu o tome što se stvarno dogodilo u mojom braku. I bila sam odlučan da ću sve to dobiti, bez obzira na to što je potrebno. Poglavlje 3. Sljedećih nekoliko dana prošlo je u tihoj patnji i planiranju. Svako jutro sam se budila u svojoj staroj sobi, nekoliko sekundi zaboravljajući gdje sam i zašto, a onda bi me stvarnost pogodila kao ledena voda. Moj brak je završen, moj dom je nestao, moj život se trebao početi iznova. Mama i tata su bili nevjerojatno podržavajući, ali vidjela sam tugu u njihovim očima. Nisu me držali odgovornom za ono što se dogodilo na tatinom rođendanu, ali znala sam da je bio povrijeđen. 70 godina života zaslužuje bolje slavlje od onog što je dobio. Marija, draga, rekao mi je tata treći dan nakon što sam se preselila k njima, ne brini o meni, rođendani dolaze i prolaze. Ono što je važno je da si ti sigurna i zdrava. Tata, žao mi je, nikad neću se moći oprostiti što sam ti uništila dan. Ti nisi uništila ništa. Neki ljudi su pokazali svoje pravo lice. To je sve. Taj komentar me je pogodio dublje nego što je tata namjeravao. Svoje pravo lice. Možda je to ono što se dogodilo. Možda Petar nikad nije bio muškarac kakvim sam mislila da je. Možda sam 8 godina bila udana za iluziju. 4. dan odlučila sam poduzeti konkretne korake. Prvo sam nazvala odvjetnica, ženu po imenu Nives Babić, koju mi je preporučila Vedrana. Nives se specijalizirala za obiteljsko pravo i imala je reputaciju kao netko tko se neće dati zastrašiti. Marija, žao mi je zbog situacije u kojoj se nalazite, rekla je kad sam joj objasnila što se dogodilo. Ali imate prava. Kuća je na vaše ime, zar ne? Da, na oba naša imena. Dobro, to znači da vas Petar nije mogao jednostavno izbaciti. Tehnički trebate pristup svojem domu. Ali što ako ne želim tamo? Što ako se osjećam kao da više nije moj dom? To je vaša odluka, ali trebate razumjeti da imate opcije. Možete tražiti da se kuća proda i da se sredstva podijele. Možete tražiti da Petar otkupi vaš dio. Ili možete tražiti da on ode. Što je s rastavom? U Hrvatskoj možete podnijeti zahtjev za rastav braka. S obzirom na to da postoji preljub, imate snažan slučaj. Koliko dugo traje? Ovisi o tome koliko je Petar sklon suradnji. Ako se ne protivi, možda 6 mjeseci do godinu dana. Kad sam napustila odvjetnikov ured, osjećala sam se nekako jača. Imala sam plan. Imala sam opcije. Nisam bila potpuno nemoćna. Sljedeći korak bio je vratiti se u školu. Trebala sam obavijestiti ravnatelja o svojoj situaciji i vidjeti mogu li dobiti savjet ili pomoć od sindikata učitelja. Ravnatelj Dragan Perić bio je razumijevajući muškarac u 50-ima koji je vodio našu osnovnu školu već 10 godina. Kad sam mu objasnila situaciju, išao je zabrinut. Marija, ovo je vjerojatno teška situacija. Trebate li slobodne dane? Ne, hvala. Rad će mi pomoći da se držim normal rutine. Ako se vaša situacija promijeni i trebate smještaj, škola ima službeni stan za gostujuće učitelje. Možda neće biti luksuzno, ali bit će krova nad glavom. Ta ponuda me je dirala više nego što sam očekivala. U vrijeme kad se moj svijet rušio, postojali su ljudi koji su me podržavali bez pitanja ili suda. Kad sam stigla kući te večeri, našla sam mamu kako priprema večeru s zabrinutim izrazom lica. Marija, danas je zvala Dragica. Moj stomak se ukočio. Što je htjela? Rekla je da želi razgovarati s tobom.
da želi riješiti stvari civilizado. Civilizado? Skoro sam se nasmijala od ironije. Gdje je bila ta civiliziranost kad me je ponižavala pred gostima? Ne znam što želi, ali možda bi trebala s njom razgovarati. Možda ako možete riješiti stvari kao odrasle osobe. Mama, Dragica nije zainteresirana za rješavanje stvari. Ona je dobila ono što je htjela. Mene izbačenu iz Petarovog života. Ali ostatak večeri provodila sam razmišljajući o maminoj sugestiji. Možda bi trebala razgovarati s Dragicom. Ne zbog pomirenja, već da čuje iz prve ruke što je žena stvarno mislila o meni tijekom svih tih godina. Sljedećeg dana nazvala sam Dragicu. Marija, drago mi je da si me nazvala, rekla je s tim lažno toplim glasom koji je uvijek koristila kad je htjela nešto. Možemo li se naći na kavi? Možemo. Gdje? Možda u onoj kavani u centru, kod Dolca, sutra oko 3. U redu. Tu noć sam jedva spavala, pripremajući se za razgovor koji sam znala da neće biti ugodan, ali trebala sam to napraviti. Trebala sam zatvoriti to poglavlje svog života. Sljedećeg dana stigla sam u kavanu 10 minuta ranije i uzela stol u kutu gdje smo mogli razgovarati privatno. Kad je Dragica stigla, izgledala je nervozno, što me je iznenadilo. Uvijek je djelovala tako sigurno u sebe. Marija, hvala što si došla, rekla je, sjedeći preko puta mene. Molim, rekla si da želiš razgovarati. Da, prvo želim reći da mi je žao kako se stvari završile na tvom ocinom rođendanu. Žao ti je kako se završile ili žao ti je što su se dogodile? Dragica je zastala. Što hoćeš reći? Hoću reći da mislim da si ti i Petar planirali ono što se dogodilo. Hoću reći da mislim da si namjerno provocirala svađu. Marija, to nije istina. Nije? Onda mi objasni zašto si došla na proslavu s namjerom kritiziranja svega što sam napravila. Objasni mi zašto si se bunila protiv proslave tjednima unaprijed. Objasni mi zašto si se sastajala s Petarom svaki dan prije rođendana. Dragica je postala blijeda. Tko ti je to rekao? Nije važno tko. Važno je da je istina. Marija, ja samo sam bila zabrinuta za Petara. Zabrinuta ili si htjela da se riješi mene? Dugo šutjelo je prije nego što je Dragica progovorila. Možda mislim da niste bili kompatibilni. 8 godina nismo bili kompatibilni, ali si nikad ništa rekla. Rekla sam Petru svoje mišljenje kada me pitao. A kad te pitao, Dragica? Prije 3 mjeseca slučajno? Ponovno šutjelo. I u tom šutnju našla sam svoj odgovor. Ti si znala za drugu ženu. Marija, znala si da Petar ima aferu i podržavala si to. Nije bilo tako. Kako je bilo? Dragica je duboko udahnula. Marija, Petar već duže vrijeme nije bio sretan u braku. I umjesto da ga savjetuje da potraži bračno savjetovanje ili da pošteno razgovara sa mnom, ti si ga podržavala da me vara. Ja ga nisam podržavala, samo nisam ga osudila. Koja je razlika? Razlika je što sam htjela da moj sin bude sretan. Na račun moje sreće. Ti i Petar jednostavno niste bili pravi jedno za drugo. Ti si to odlučila kad smo se vjenčali prije 8 godina, zar ne? Nikad me nisi htjela u obitelji. Dragica je konačno pogledala u mene s iskrenim izrazom lica. Ne, Marija, nikad nisam mislila da si dovoljno dobra za mog sina. Čak i kad sam to sumnjala godinama, čuti to rečeno tako direktno, bilo je poput udarca. Zašto? Jer si uvijek bila previše nezavisna. Previše fokusirana na svoju obitelj, svoj posao, svoje mišljenje. Žena treba podržavati svog muža, not suprotstavljati mu se. Podržavala sam Petra 8 godina. Na svoj način možda, ali ne na način na koji je trebao. A druga žena, ona ga podržava na pravi način. Dragica je postala neugodno. Marija, možda je bolje da ne govorimo o tome. Ne, Dragica. Sada kada smo počele biti iskrene, idemo do kraja. Tko je ta žena i koliko dugo znaš za nju? Njeno ime je Petra. Radi u Petorovom odjelu u banci. Petra. Čak je i ime bilo bolj tradicionalno, više u skladu s Dragicinih očekivanjima. I koliko dugo znaš? Od početka. Od početka afere. Da.
I nije ti palo na pamet da me obavijesti. Zašto bih to napravila? Da te povrijedim više nego što je potrebno. Da mi daš priliku da spasim svoj brak. Marija, taj brak nije bio vrijedan spašavanja. Ustala sam od stola, osjećajući da ću eksplodirati od ljutnje ako ostanem još sekund. Dragica, ti i tvoj sin ste mi uništili život i najgori dio je što mislim da ste uživali u tome. Marija, čekaj, ali već sam odlazila. Nisam mogla podnijeti još jednu sekund te žene koja je predstavljala sve što je bilo pogrešno u mom braku. Na putu kući mobitel mi je zazvonio. Nepoznat broj. Marija Novak? Da. Ovdje je Ruža Pavić, vaša susjeda. Možemo li razgovarati? Naravno, Ruža. Što je? Radije ne bih govorila preko telefona. Možete li doći kod mene? Imam nešto što mislim da trebate vidjeti. 30 minuta kasnije stajala sam u Ružinom stanu preko puta moje nekadašnje kuće. Iz njenog prozora mogla sam vidjeti vrt u kojemu sam organizirala tatinon rođendan koji se pretvorio u noćnu moru. Marija, oprostite što vas uznemiravam, rekla je Ruža, ali mislim da imate pravo znati što se događa. O čemu govorite? O tome što se događalo u vašoj kući zadnja 3 mjeseca. Ruža me je odvela do prozor koji gleda na moju kuću. Vidite, odavde mogu vidjeti vaš vrt i ulazna vrata. I primijetila sam stvari. Kakve stvari? Ženu koja dolazi kad idete na posao. Moj stomak se prevrnut. Kakva žena? Mlađa žena, crnkosa. Vozi crni Volkswagen, dolazi oko 9 ujutro, počini sat nakon što idete na posao i ostaje 3 do 4 sata. Koliko dugo se to događa? Početka ljeta, ali to nije sve, Marija. Ruža je uzela mobitel s stola. Možda je ovo bio glupo, ali bila sam zabrinuta za vas. Primijetila sam da ta žena dolazi sve češće, da Petar postaje sve hladniji kad vas vidi, pa sam počela snimit. Snimit? Da, imam nekoliko videa te žene kako dolazi i odlazi. I imam nešto drugo. Ruga je pokrenula video na svom telefonu. Na ekranu sam vidjela jasnu sliku crnog Volkswagena kako parkira ispred moje kuće. Žena oko 30 godina izlazila je iz auta, uzimala torbu i ulazila u moju kuću ključem. Ključem. Petar joj je dao ključ moje kuće. Ruža, kada je ovo snimano? Prošli tjedan, ali ovo što vam sada pokazujem dogodilo se jučer. Pokrenula je drugi video. Ovaj put je pokazao istu ženu kako izlazi iz moje kuće u tapet kuću, samo što ovaj put nije bila sama. Petar je bio s njom, grleći je i ljubeći ju na pragu kuće u kojoj sam ja živjela 8 godina. Ali to nije bilo najgore. Najgore je bilo to što sam u pozadini vidjela Dragicu kako gleda iz prozor, očito svjesna svega što se događa i ne radeći ništa da to spriječi. Ima još, rekla je Ruža tiho. Treći video je bila snimka od prije 2 dana, dan nakon što me Petar izbacio. Pokazala je Petara i tu ženu kako unose kutije u moju kuću. Preseljavala se. Marija, žao mi je što morate vidjeti ovo, rekla je Ruža. Ali mislila sam da trebate znati. Sjedila sam u Ružino fotelji, gledajući dokaze predaje koja je bila toliko goža nego što sam zamislila. Nije samo varao. Nije me samo napustio za drugu ženu. Doslovno mi je zamijenio identičnim modelom dok sam ja još uvijek bila njegova žena. Možete li mi poslati ove videove? Pitala sam Ruža. Naravno, mislim da će vam trebati za rastav. Da, vrlo će mi trebati. Kad sam stigla kući, našla sam Vedranu kako čeka na mene s ekspresem zabrinutosti na licu. Marija, čula sam da si razgovarala s Dragicom. Kako je prošlo? Horor. Ali doznala sam istinu. Ispričala sam joj cijelu priču, priznaje Dragice, otkrit je o ženi po imenu Petra i najgore od svega, Ružine videove. Marija, ovo je užasno, ali znate što? Ovo je također vaša sreća. Kako? Jer sada imate dokaze, imate sve što trebate da mu uništite život kao što je on uništio vaš. Tu večer gledala sam Ružine videove iznova i iznova, svaki put osjećajući novu valu ljutnje i povrede.
8 godina braka, 8 godina vjerojatnosti, ljubavi, podrška, kompromiteta i sve to je značilo toliko malo da me je mogao zameniti novom ženom u toku 3 mjeseca, a ja nisam ni primijetila. Ali dok sam gledala videove, počela sam primjećivati nešto drugo. U pozadini na jednom od njih vidjela sam poznatu figuru. Dragica je bila tamo, jasno svjesna svega što se događa. A onda sam uočila još nešto. Datum na video zapisima. Prvi video žene kako ulazi u moju kuću bio je snimljen dan nakon što sam Petar rekao da treba razmisliti o našem braku. Nije bio to neočekivan razvoj. Nije bila to afra koja se džale iz kontrole. Bilo je to planiranje. Dubla izdaja koju su sestre planirala i izvršila s preciznošću. I dok sam gledala zadnji video, onaj od prije 2 dana gdje je vidico kako se ta žena useljava u moju kuću s pomoći mog supruga, napravila sam važnu odluku. Petar Novak misli da me je uništio. Misli da je pobjedio, ali pogrešan je. Igra je tek počela, a ja upravo dobila sve karte koje mi trebaju da pobjedim. Poglavlje 4. Sljedećih tjedan dana planirala sam svoju osvetu s preciznošću kirurga. Ružini videovi bili su samo početak. Trebala sam više dokaza, više informacija i savršen plan koji će osigurati da Petar i njegova obitelj dobiju točno ono što zaslužuju. Prvi korak bio je angažirati privatnog istražitelja. Nives, moja odvjetnica, preporučila mi je čovjeka po imenu Darko Jurić, bivšeg policajca koji se specijalizirao za slučajeva preljuba. Marija, s obzirom na to što mi pokazujete, vaš slučaj će biti relativno jednostavan, rekao mi je Darko kad sam mu pokazala Ružine videove. Ali ako želite potpunu dokumentaciju za sud, trebat će mi tjedan, 2 da prikupim sve potrebne dokaze. Koliko će to koštati? 5.000 kuna, ali garantiram da ćete imati sve što trebate za razvod na vašim uvjetima. Bio je to velik trošak za učiteljicu, ali mama i tata su inzistirali da mi pomognu. Marija, ovo nije o novcu, rekao je tata. Ovo je o poštovanju i dostojanstvu. Dok je Darko radio na prikupljanju dokaza, ja sam pokrenula svoj vlastiti plan. Počela sam s bankom gdje Petar radi. Pozvala sam njihov odjel za ljudske resurse i informirala ih da razmišljamo o tužbi za mentalnu torturu protiv jednog od njihovih zaposlenika koji je imao aferu s kolegicom dok je bio u braku. Nisam spomenula imena, samo sam objasnila situaciju. Gospođo, ako imate dokaze neprofesionalnog ponašanja između zaposlenika, definitivno nas zanima, rekla je žena iz HR-a. Možete li doći na razgovor? Mogu, ali prvo bih htjela biti sigurna da ćete situaciju ozbiljno shvatiti. Apsolutno. Imamo striktnu politiku protiv odnosa između zaposlenih u istom odjelu, posebno ako to utječe na radnu atmosferu. Sljedeći korak bio je kontaktirati Petrine klijente. Kao bankarski savjetnik, Petar je imao portfolio privatnih klijenata koji su mu vjerovali svoje financije. Počela sam suptilno postavljati pitanja o njegovom profesionalnom ponašanju. Ali najdražniji dio mog plana odnosio se na Dragicu. Znala sam da Dragica jednom tjedno ide na kaficu sa skupinom žena iz njezine crkve. Vedrana je imala tetku u toj skupini, pa smo dogovorile da teta slučajno spomene neke zanimljive informacije. Gospođa Novak, čula sam da vaš sin prolazi kroz rastav, rekla je Vedranina teta tijekom jednog od tih kafića. Kako se nosi s tim? Dobro se nosi, odgovorila je Dragica. Bilo je to vrijeme da se rastane od te žene. Ah, razumijem. Pretpostavljam da je bila nezahvalna za sve što ste mu pružili. Exactly. Nikad nije cijenila koliko je Petar bio dobač muž. I pretpostavljam da je lako pronašao nekoga boljeg? Da, našao je divnu ženu. Oni su već nekoliko mjeseci zajedno. Nekoliko mjeseci, ali zar se rastav nije dogodio tek nedavno? Pa, situacija je bila složena. Vedranina teta je sve to zapisala i prenijela meni. Dragica je javno priznala da je znala za aferu prije nego što se moj brak završio. Tjedan dana kasnije Darko me je nazvao. Marija, imam sve što vam treba.
Možete doći u moj ured. Kad sam stigla, Darko je imao cijelu mapu dokumenata i fotografija. Afera je počela točno 3 mjeseca i 2 tjedna prije nego što vas je izbacio iz kuće, počeo je. Imam fotografije njih na večerama, u hotelima, u vašoj kući dok vas nije bilo. Imam dokumentaciju o tome da je kupio Petri nakit i odjeću. Čak imam razgovore s konobarima koji su ih vidjeli kako se ponašaju kao par. Pokazao mi je fotografije koje su bile bolnije od svega što sam do tada vidjela. Petar i Petra u romantičnom restoranu koji sam ja preporučila. Petar i Petra šeće našom četvrti držeći se za ruke. Petar i Petra u našoj spavačoj sobi. Ali ovo je ono što će vas stvarno zanimati, rekao je Darko, dajući mi novi set dokumenata. Vaš muž je otvorio zajednički bankovni račun s tom ženom mjesec dana prije nego što vas je izbacio. I prebacio je značajan iznos novca s vašeg zajedničkog računa. Koliko novca? 80.000 kuna. Osjećala sam da ću se onesvijestiti. To je bio novac koji smo štedili za kuću. Novac koji sam i ja doprinosila svojim učiteljskim plaćama tijekom godina. Ima li još? Da. Također je počeo proces skidanja vašeg imena s vlasništva kuće. Dokumenti su još uvijek u procesu, ali jasno je da je planirao ostaviti vas potpuno bez ičega. To je bila kap koja je prelila čašu. Nije me samo varao emocionalno. Pokušavao me je opljačkati financijski. Darko, što mogu učiniti? Predajem vam sve ove dokaze. S ovakvim dokazima možete tražiti ne samo rastav, već i kompenzaciju za mentalne patnje. Možete također tražiti da se novac vrati i da se kuća proda. A što je s njegovim poslom? Da, to je također zanimljivo. Čini se da je prekršio pravila banke o međusobnim odnosima zaposlenika i možda čak i koristio službene resurse za privatne svrhe. Tu večer sjedila sam u maminoj kuhinji s mapom dokaza predamnom, planirajući svoju konačnu osvetu. Nisam htjela samo pravdu, htjela sam da Petar i njegova obitelj osjeća istu boli, poniženje i bespomoćnost koju su meni nanijeli. Sljedećeg dana je bio ponedjeljak. Počela sam s provedbom svog plana. U 8 ujutro pozvala sam Petovu banku i zatražila razgovor s direktorom o važnim etičkim pitanjima oko jednog od zaposlenika. U 9 ujutro poslala sam sve Darkove dokaze svojoj odvjetnici s naputkom da pripremi tužbu. U 10 ujutro otišla sam u glavnu policijsku postaju i prijavila krađu. Prebacivanje novca s našeg zajedničkog računa bez mog znanja. U 11 ujutro nazvala sam Ružu i pitala mogu li koristiti njezin pogled na moju kuću još jednom. Naravno, Marija. Što planite? Nešto što će se dugo pamtiti. U podne sam se postavila u Ružin stan s kamerom i čekala. Znala sam da Petra dolazi svaki dan oko 1 sat za ručak. To je bio dio njihove rutine koji je Darko dokumentirao. Točno u 1 sati crni Volkswagen je parkirao ispred moje kuće. Petra je izašla iz auta s vrećicama za ručak, koristeći ključ za ulazak u kuću. Počela sam snimati. 15 minuta kasnije pozvanila sam policiju. Želim prijaviti provalu, rekla sam. Netko je ušao u moju kuću bez dozvole. Gdje se nalazite, gospođo? Preko puta kuće. Vidim sve što se događa. Policija je stigla za 10 minuta. Kad su pokucali na vrata, Petar je otvorio, očito zbunjen. Dobar dan. Ima li netko u ovoj kući tko nema pravo biti tu? Pitao je policajac. Ne, zašto? Prijavljen je prekršaj, neovlaštena upotreba tuđe imovine. Ne razumijem. Sir, ova kuća je registrirana na imena Petar i Marija Novak. Je li Marija Novak trenutno u kući? Ne, ona više ne živi ovdje. A tko je ova dama? Pitao je policajac kad je Petra izašla iz kuhinje. To je prijateljica. Ima li ona dozvolu vlasnika kuće da bude ovdje? Petar je shvatio da je upao u zamku. Marija i ja smo se razišli. To je bračni spor, Sir. Ali dok rozvod nije finaliziran, oba vlasnika imaju jednaka prava. Ako Marija Novak nije dala dozvolu ovoj dami da bude u kući, to je prekršaj. Petru je bio čitav spektakl.
Petra je morala dati izjavu. Petar je dobio prekršajnu prijavu, a susjedstvo je vidjelo cijelu dramu. Ali to je bio samo početak. Sljedećeg dana Petar me je nazvao. Bio je ljutit, ali i preplašen. Marija, što radiš? Štitim svoja prava. Policija? Ozbiljno? Ozbiljno, a to je tek početak. O čemu govoriš? Govorim o tome da sam angažirala privatnog istražitelja, da imam fotografije tebe i Petre od prve večere u restoranu, da znam za novac koji si ukrao s našeg računa, da znam da pokušavaš skinuti moje ime s kuće. Šutnja na drugoj strani bila je glasna. Također znam da je tvoja majka znala sve od početka. Imam svjedoke koji su čuli kako priznaje. Marija, nisam gotova. Sutra ujutro moja odvjetnica predaje zahtjev za rastav. Tražim kompenzaciju za mentalne patnje, vraćanje ukradenog novca i prodaju kuće s podjelom sredstava. Ne možeš? Mogu. I tražit ću da se tvoj poslodavac informira o tvojoj aferi s kolegicom, što krši pravila banke. Marija, molim te, možemo razgovarati. Vrijeme za razgovor je bilo prije 3 mjeseca kad si počeo varati. Ili prije mjesec dana kad si počeo planirati da me opljačkaš. Što želiš? Želim javnu ispriku. Želim da se Petra odseli iz moje kuće odmah. Želim da vratiš ukradeni novac. I želim da ti i tvoja majka javno priznate što ste napravili. To je suludo. Možda, ali alternativa je da sve ove informacije završe u medijima. Zamislite naslov. Bankovni savjetnik vara ženu, krade novac, a majka mu pomaže planirati. Kako misliš da će to utjecati na tvoju karijeru? Te večeri Dragica me je nazvala. Marija, možemo li razgovarati? Naravno, Dragica. O čemu? O tome što tražiš od Petara. Aha, sada si zabrinuta. Marija, možda smo napravili greške. Možda? Dragica, ti i tvoj sin ste me sistematski uništavali mjesecima. Planirali ste da me oplijeniš iz mog vlastite doma na rođendan mog oca bez ikakav objašnjenja ili poštovanja. Ali ovo što sada radim je tražim ono što je moje. I tražim da odgovarate za svoje postupke. Što ako se Petar ispravi javno? Šta ako? Dragica, gledala sam kako si ponižavala i omalovažavala preko 8 godina. Gledala sam kako podržavaš sina u varanji. Gledala sam kako uživaš u tome što mi uništavaš život. Misliš da će isprika sve to popraviti? Što onda želiš? Želim da osjetite ono što sam ja osjetila. Želim da budete poniženi pred ljudima koji vas poštuju. Želim da izgubite ono što vam je najvažnije, kao što sam ja izgubila. Dan kasnije dogodilo se nešto neočekivano. Petra me je nazvala. Marija, možemo li se naći? Zašto? Zato što mislim da zaslužujem čuti tvoju stranu priče. Naše sastajanje bilo je u istoj kavani gdje sam razgovarala s Dragicom. Petra je bila mlađa nego što sam očekivala, možda 27 godina, i izgledala je nervozno. Marija, želim da znaš da nisam znala sve što se događa, počela je. Što hoćeš reći? Petar mi je rekao da ste se razdvojili, da živite odvojeno već mjesecima. Rekao mi je da ste se složili na rastav. A kad si shvatila da to nije istina, na dan rođendana tvog oca, kad te je izbacio pred gostima, shvatila sam da ne zna ništa o razvodu, da si bila šokirana. I što si napravila s tom informacijom? Pitala sam ga o tome. Rekao mi je da je situacija bila složena, da nisi htjela priznati da se brak završio. I vjerovala si mu? Htjela sam vjerovati. Ali posljednjih dana, slušajući što se događa s policijom i odvjetnicima, shvatila sam da me lagao. Gledala sam ženu koja je uništila moj brak, pokušavajući odlučiti jel sam ljutnja ili sućut što osjećam prema njoj. Petra, možda te Petar lagao o nekim detaljima, ali ti si znala da je bio oženjen muškarac. Znala si da je ono što radi pogrešno. Da, znala sam i žao mi je zbog toga. Žao ti je jer si uhvaćena ili žao ti je što si to napravila. Žao mi je što sam naivno vjerovala da je situacija drugačija nego što je bila i žao mi je što si povrijeđena. Hvala na isprici, ali šteta je napravljena.
Što mogu napraviti da stvari budem bolje? Možeš otići iz moje kuće, možeš prekinuti s Petarom i možeš mi pomoći dokazati tko je stvarno kriv za sve ovo. Petra je pristala na sve troje. Sljedećeg tjedna Petar je napokon pristao na moje uvjete. Javno se isprica na Facebooku, objektnio situaciju i prekrsil da je napravio ozbiljne greške u našem braku. Vratila je ukradani novac i pristala na prodaju kuće. Ali najslađa osveta došla je kad je izgubio posao u banci. HR odjel je otkrio da je prekršio kompanijska pravila i iskoristio službene resurse za privatne svrhe. Također su otkrili da je njegova učinkovitost na poslu opala tijekom periode afere. Dragica je također platila svoju cijenu. Njezin crkva skupina ju je izbacila kad se saznala puna priča, a susjedstvo ju je počelo tretirati s prezirom. 6 mjeseci kasnije rastav je bio finaliziran. Dobila sam polovinu vrijednosti kuće, vraćen novac i značajnu kompenzaciju za mentalne patnje. Ali najbolji dio, našla sam sebe. Shvatila sam da nisam žrtva okolnosti, da imam moć kontrolirati svoj životne i zahtijevati poštovanje koje zaslužujem. Danas, godinu dana kasnije, živim u novom stanu blizu roditelja. Vratila sam se na posao i osjećam se snažnije nego ikad. Petar i Petra su se razišli nakon 3 mjeseca. Čini se da ljubav izgrađena na lažema nije bila održiva. A Dragica? Čula sam da još uvijek govori ljudima da sam ja bila problemu njenog sina braku. Neki ljudi nikad ne nauče. Ali naučila sam nešto važno. Kad netko pokušava uništiti vaš život, ne morate to prihvatiti pasivno. Možete se boriti, možete tražiti pravdu i možete pobijediti. Moj otac mi je rekao nešto important nakon što se sve završilo. Marija, ljudi će te napadati samo zato što prevent. Ali ako im pokažeš da ime troz cijenu, počet će te poštovati. Bio je u pravu. Ponekad se morate boriti za vlastito dostojanstvo. I kad se borite pametno, možete pobijediti.